U 22. kolu BiH Telekom Premier Lige Hrvatski športski klub Zrinski doživio je težak poraz od nogometnog kluba Metalege na domaćem terenu. Na preskonferenciji za novinare nakon utakmice, trener Zrinskog Ivica Barbarić objavio je neopozivu ostavku. Ništa, znači ostavim da čestitam ekipi, znači Metalegea na pobjedi. Što se tiče nas, loše smo igrali, ali moram da preuzmem maksimalnu odgovornost, znači znam ja, znam šta govorim, znam i kojih razloga, znači odgovornost je maksimalna moja i u skladu sa tim normalno ja ću stupiti sa pozicije ovoga šefa struke. Momčad Zrinskog kroz 90 minuta teško je pružila otpor protivnicima. Prvo poluvrijeme završilo je rezultatom 0-0, no već u 49. minuti Emir Zeba okreće na rezultat 1-0. Zrinski je u 55. minuti dobio priliku za izjednačenje rezultata, no Saša Kajkut promašuje 11 terac. Za konačnih 2-0 u 73. minuti pogađa Stanoje Jovanović. Ja tvrdim, slobodno mogu, jedni od najboljih u ovoj državi igrača, jer oni su danas pobjedili, zaslužili su ovu pobjedu u svakom slučaju. Ja želim Zrinskom od srca puno sreće da bude prvak države, međutim moramo priznati da smo bili bolji i zaslužili smo tu pobjedu. Unatoč teškom porazu, Zrinski je ostao vodeći na ljestvici. Sada slijede 2 tjedna reprezentativne pauze u kojem će se ekipa fizički i psihički pripremiti i nastaviti borbu za titulu prvaka Bosne i Hercegovine.